Hvala kolegice Holy što ste spriječili lakrdiju u Hrvatskom saboru. Jer kako neko može na amandman koji je sam predložio i taj amandman postaje sastavni dio teksta u istoj raspravi na taj amandman prihvatiti amandman? Pa ljudi moji, kako nas nije sram pred hrvatskim građanima? Ako smo napravili grešku, ako je napravljena pogrešna politička trgovina, priznajmo to javno, ali nemojmo raditi sramotu od sebe. Nemojmo raditi sramotu od ovoga Visokog doma. Pa ovo je stvarno, ovo se nikada u povijesti Hrvatskog sabora nije dogodilo. Nikada, kolegice i kolege. Ovo je sramota, ovo je lakrdija, ovo je ne držimo se osnovnih pravila, nemojmo tražiti da nikoga u Hrvatskoj se drži zakon. Ovo je smiješno. Nemojmo ovo raditi. Gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, izuzetno vas cijenim i poštujem kao pravnika. Nemojmo ovo dozvoliti, kolegice i kolege. I hvala vam, kolegice Holi, što ste tražili glasovanje, što ste spriječili ovu lakrdiju.